Zlatko Celent imao je samo 14 godina kad se upisao u poznati splitski veslački klub Gusar. Bilo je to 26. lipnja 1966. godine. Svojom upornošću i trudom postigao je mnogo i zaslužuje ime veslačkog velikana. Nažalost, poginuo je prerano u 40. godini u prometnoj nesreći na otoku Pagu. Zlatko je poginuo kao izbornik reprezentacije 92. 25. veljače, bio je tada i trener nama u klubu, tako da smo mi zapravo na neki način ostali osakaćeni te godine za puno možda boljih rezultata nego što smo mogli postići ovako. On je trebao biti naš izbornik na olimpijadi 92. Kako je poginuo u veljači, tako ga je zamijenio Romano Bajlo. Uspješno koliko je mogao i mi smo stvarno dali sve od sebe, iako ratne su bile godine, nisam ni trenirao toliko koliko smo mogli i nije baš bilo to i logistički jednostavno izvest. Uglavnom smo bili tu u Zagrebu svi iz svih gradova Hrvatske, snalazili smo se kako smo mogli i uspjeli smo dovesti dvije ekipe do olimpijade i do B finala. Zlatko Celent bio je trener, veslački kolega, ali i veliki uzor Seadu Marušiću. Kad su bili na regatama, svjetskim prvenstvima ili bilo gdje drugdje, svi su ga poznavali. Celent je od mene stariji 13 godina i ja kad sam počeo veslat, on je već bio legenda i svjetska i ne samo naša. Tako da ono što ja znam je sve ovo kasnije, znam dosta dobro, a ovo ranije, koliko znam, počeo je 66. sa veslanjem. U Gusaru prvi ozbiljni rezultati su bili početkom 70-ih. Ako se ne varam, 73. bio prvi put prvak države, jedan od 25 puta koliko je puta bio prvak države. Čak smo bili, on i ja, jednom prvaci Italije, iako to vjerojatno nigdje ne piše. Bio je na 4 olimpijade, 76. u Montrealu, 80. u Moskvi, 84. Los Angeles i 88. u Seulu. Bila je njegova zadnja olimpijada, to je bila moja prva, smo zajedno veslali u četvercu. Osim toga nastupio je na nebrojeno svjetskih prvenstva, sva ova u međuvremenu, koliko ja znam, od 73. 4. kad su, ja mislim, i počela svjetska prvenstva na ovamo, do 89. bilo zadnje svjetsko prvenstvo na Bledu. Zajedno su bili na olimpijskim igrama u Seulu 1988. godine. Osvojili su 6. mjesto. A Celent je s drugom ekipom na olimpijskim igrama u Moskvi postigao najbolji rezultat. Medalja na olimpijadi 80. u Moskvi, kad su bili treći on, Mrduljaš i Kormila Rejić. A osim toga ima, koliko znam, i 3 četvrta mjesta ili 2 četvrta mjesta na svjetskim prvenstvima, još jedno na olimpijadama, finala koje kuda, prvo mjesto u Henley 82. što je stvarno nešto nevjerojatno, 2 puta je bio prvi u dvojcima u Lucernu, što je zapravo neslužbeno svjetsko prvenstvo veslanje, tako da stvarno ima vrhunski rezultat. Na Zlatka Celenta najviše su ponosni u njegovom matičnom klubu Gusar. Njihov je najtrofejniji veslač, no pamte se i njegove metode rada. Ono što mislim da svi od nas koji smo ikad imali i privilegiju veslati sa Celentom pamte je da je bio izuzetan radoholičar. Mi smo sa njim, koliko se ja sjećam, a sjećam se dobro toga, trenirali zapravo više nego što smo ikad s ikim drugim trenirali. To su doslovno, ja ne bi mogu doći kući od umora poslije svakog treninga. I vjerujem da smo to svi zapamtili i naučili jednom za uvijek i ostalo je to u nama. Znači da težak rad mora donijeti dobar rezultat i to smo prenosili i kasnije i mi mlađi od njega, stariji od ovih današnjih generacija koji su veslali sa nama.